Draga djeco, dobar dan. Na današnjem satu hrvatskog jezika u okviru teme poruke teksta učit ćete o tisku, to jest o tisku u našim životima. Što ćemo danas naučiti? Razlikovati književni tekst od ostalih tekstova. Razlikovati tisak od ostalih medija. Prepoznati vrste tiska. Razlikovati novine i časopise prema učestalosti izlaženja. Uočiti svrhu popularno-kulturnih tekstova u kontekstu svakodnevnog života. Prepoznati popularno-kulturne tekstove u različitim tiskovinama. Za rad vam je potrebna bilježnica, olovka, računalo ili tablet. Na početku sata pročitat ću vam tri kraća teksta. Pažljivo ih poslušajte, a zatim razmislite o njima. Prvi tekst. Volim te. Voliš li me, Romane? Naravno, vjeverice. Jako? Aha. Nemoj reći tako. Reci da me voliš. Volim te. Bilo je drugčije preksinoć. Volim te. Opet nije kao prije. Volim te, volim te, volim te. Ne valja. Gusko, majmune. Romane, ljutiš se? Ma ne, ne ljutim se. Ni ja se ne ljutim. Znao sam. Kako si znao? Vidjelo ti se na nosu, ludice. A znaš, volim te. Drugi tekst je pismo Lastanu. Bok, Lastane, moram ti ispričati što mi se nedavno dogodilo. Navečer sam si pripremio sendvič za školu i ostavio ga u kuhinji. Ujutro sam ga zapakirao u foliju i jedva čekao da ga smažem pod odmorom. Kad je konačno došao taj trenutak, zagrezao sam u sendvič i shvatio da po njemu gmiže cijela kolonija mrava. Fuj! Počeo sam vrištati i pljuvati po razredu. Svi su mi se smijali i sad me zovu ludi mravac. Kako da se riješim tog blesavog nadimka? Jura. Lastanov odgovor. Eh, da znaš čim sam ja napolitanku pojao, morao sam mijenjati grad, a ne samo školu. A za ovo? Ništa lakše. Nabavi nove mrave, isprži ih u jako vrelom ulju i napravi od njih makovnjaču. Donesi je sutra u školu i ponudi ekipici. Kako su svi halapljivi, prožrit će barem zalogaj i onda ćeš im reći da ste odsad mravlja družina. Od sutra će te opet zvati Jura. Lastan. Treći tekst. Stol zdrave hrane za sve studente. Jučer je na ulazu u studentsku menzu postavljen stol zdrave hrane u sklopu tjedna zdravlja u organizaciji studentskog savjetovališta, koji uključuje niz aktivnosti usmjernih na promociju zdravog načina života u populaciji studenata. Volonterke studentskog savjetovališta su pomoću sponzora prikupile voće i povrća, žitarica i slične zdrave namirnice iz organskog uzgoja. Studentice pete godine psihologije Petromila Vudelija, Rafaela Kovač i Ivana Matić su dijelile studentima jabuke i kikiriki te ih savjetovale o zdravoj prehrani koja je, kako same navode, iznimno bitna. U sklopu tjedna zdravlja odlučili smo se postaviti ovaj stol. Sukladno s našim mogućnostima nabavili smo hranu. Na stolu su osim hrane i recepti za zdrav doručak, ručak i večeru. Dobra i zdrava prehrana je bitna za studente koji velike napore ulažu u polaganje ispita i završavanje fakulteta, rekla je Kovač. U ponudi su osim recepata bili i informativni leci koje su izradile volonterke zadužene za stol zdrave hrane. Što mislite? Iz kojih izvora potiču ti tekstovi? Sigurna sam da ste zaključili da prvi tekst Volim te pripada knjizi, da je pismo Lastanu iz časopisa, a da je treći tekst novinski članak, dakle pripada novinama.
Po čemu se razlikuju ti tekstovi? Naravno, razlikuju se po temi, ali i svojoj svrsi. Prvi tekst govori o ljubavi između Romana i vjeverice. Pripada književnome tekstu, u njemu nalazimo osjećaje i poruke. Pismo Lastanu je obavijesni tekst iz časopisa Modra Lasta. U toj rubrici učenici osnovne škole javljaju se Lastanu sa svojim problemima, pitajući ga za savjet. I treći tekst o zdravoj hrani je obavijesnog karaktera, njega napisao književnik, a tekst govori o temi koja sve interesira, a to je hrana. Sva tri teksta pripadaju popularno-kulturnim tekstovima. Što to znači? To znači da su namijenjeni širokoj čitateljskoj publici jer na zanimljiv i jednostavan način govore o temama zanimljivim većini čitatelja, a to su teme iz našeg svakidašnjeg života. Budući da ste već prije učili o medijima kao sredstvima prenošenja poruka, zaključite kojem mediju pripada knjiga, časopis i novine. Točno, pripadaju tisku. Mi ćemo danas naučiti kako je nastao tisak, koje su vrste tiska, te o porukama koje tekstovi prenose javnosti. Da bi poruka stigla do svog cilja, to jest do primatelja, mora se prenijeti sredstvom prenošenja poruka, odnosno medijem. Razmislite i prisjetite se ostalih medija. Svaki medij ima svoje izraženo sredstvo, a tiskuje to riječ. Tehnika tiska je usavršena, po kratkom vremenu možemo otisnuti mnogo primjeraka istog izdanja u crno-bijeloj tehnici ili u boji. Danas tisak postoji zahvaljujući Johannesu Gutenbergu, koji je 1445. godine izumio svoj tiskarski stroj, a već 1455. godine tiskao Bibliju, koja je time postala prva tiskana knjiga na svijetu. 1483. godine tiskan je Misal po zakonu Rimskoga dvora, prva hrvatska tiskana knjiga koja je pisana na hrvatskom jeziku i glagoljici. Razmislite, što se sve tiska u tiskarama, odnosno što sve pripada tisku? To su knjige, novine, časopisi, plakati, stripovi, oglasi, letci i brošure. Knjiga je tiskani medij. Sadrži najmanje 49 stranica koje se nalaze između korica. Ima određenu svrhu zabaviti ili poučiti čitatelja. Priča Volente, koju ste danas čuli, nalazi se u knjizi Cijelog leptira i ima svrhu zabaviti nas za razliku od vaših udžbenika i enciklopedija kojima je svrha poučiti čitatelja. Sjetite se još nekih knjiga kojima je svrha zabava. Vjerujem da ste se sjetili romana, igrokaza, bajke. Sjetite se i knjiga koje imaju svrhu poučavanja. Jeste li se sjetili priručnika, riječnika, atlasa? Prisjetite se, kome su novine upućene?
Kakve poruke nama čitateljima prenose? Sjetite se naslova nekih poznatih hrvatskih novina. Novine su jedan od najstarijih medija. Upućene su javnosti. Sadrže vijesti i informacije koje se odnose na važna i aktualna zbivanja u zemlji i svijetu, iz područja politike, gospodarstva, kulture, sporta, zabave itd. Izlaze jednom dnevno ili jednom tjedno. Neke od dnevnih novina su Jutarnji list, Večernji list, Sportske novosti. A novine koje po svojoj učestalosti izlaze jednom tjedno su Tjednik, Bjelovarski list. Časopis je tiskani medij namijenjen čitateljima određenog interesa. Tako postoji časopis za film, znanost, književnost, sport, zabavu, politiku itd. Prema učestalosti izlaženja izlazi tjedno, mjesečno, jednom ili dva put godišnje. Postoje i časopisi za djecu i mlade. Neki od njih su Radost, Prvi izbor, Smib, Školske priče, OK. Pokušajte se sjetiti još nekoliko časopisa za tu populaciju. Kako biste objasnili što je plakat? Plakat najavljuje razna zbivanja iz područja kulture. Ovdje su prikazana dva plakata. Prvi plakat govori i najavljuje 7. državno natjecanje u čitanju na glas, a drugi koncert poznate hrvatske grupe. Jeste li čuli za pojam jumbo plakat? Ako niste čuli, vjerujem da ste ga vidjeli. Velikih je dimenzija, istaknut uz prometnice i vidljiv s velike udaljenosti. Strip je niz sličica povezanih priča. Objavljuje se u novinama, časopisima, a mogu biti i samostalne knjige. Oglas je tiskovina kojom se nešto nudi i potražuje. Posao, stan, auto, životinje, ma sve, od igle do lokomotive. Leci se tiskaju u različite svrhe. Oglašavaju proizvode i usluge, najavljuju različite događaje, dijele se na javnim mjestima i ostavljaju u poštanskim sandučićima. Brošure su meko ukoričene knjige manjeg opsega, služe za izdavanje službenih publikacija. Učenicima je poznata brošura Kamo nakon osnovne škole. Razmislite malo i sjetite se s kakvim vrstama oglasa i letaka ste se vi do sada susretali. Današnji zadatak u vama će probuditi malog istraživača. Danas novine ne čitamo više samo na papiru. Možemo ih čitati na mrežnim stranicama. Vaš zadatak je istražiti na internetu tiskovine koje izlaze dnevno, tjedno i mjesečno. Zapišite njihove naslove i odredite koje vrste tiska pripadaju. Izdvojite one koje imaju online izdanje. Drugi dio zadatka. Razmislite i u pisanom obliku odgovorite u svoje bilježnice. Hoće li elektroničke novine zamijeniti papirnate? Zaključite u čemu su prednosti, a u čemu nedostaci čitanja tekstova na tiskanim i elektroničkim medijima. Svoje odgovore obrazložite u nekoliko rečenica. I na kraju, riješite ovaj listić kojim ćete provjeriti koliko ste naučili na današnjem satu hrvatskog jezika o tisku općenito, tisku u našim životima i porukama koje nam donose tekstovi tiska.